razmotrili smo sva aktualna pitanja, pripreme za aktivnosti cijelog kluba, naravno svih resora. Ono što je posebno važno da smo razgovarali i o međunarodnim aktualnostima. Izvijestio sam kolege jučerašnjem razgovoru s ukrajinskim predsjednikom Zelenskim, današnjem posjetu Dragana Čovića Hrvatskoj, a naravno da smo razmotrili i predstojeće izbore u Splitu. Oko razgovora koji se tiču Ukrajine, drago mi je da Ukrajina cijeni konzistentan stav hrvatske vlade i podršku ukrajinskom narodu koju mi zagovaramo sve ove mjesece koji su neposredno iza nas, ali i puno ranije. I tu smo pokazali i čvrstinu i pokazali da smo na pravoj strani i povijesti i pravde u ovako teškim trenucima za ukrajinski narod. Dogovorili smo daljnu potporu Ukrajini jučer, a isto tako i razgovarali smo o tome kako da kada ta tema dođe na Europsko vijeće u lipnju, podržimo i njihove ambicije za ubrzanje i intenziviranje procesa približavanja Europskoj uniji. Što se tiče Bosne i Hercegovine, znamo da su mjesecima trajali razgovori oko ograničenih ustavnih promjena izbornog zakona. Naš stav je jasan, smatramo da je za dobro funkcioniranje Bosne i Hercegovine ključno da se svi konstitutivni narodi ne samo osjećaju ravnopravnim, nego da i kroz izborni zakon budu ravnopravni. Zato smatramo da praksa koju smo gledali zadnjih otprilike 16 godina, gdje na teritoriju federacije jedan brojni konstitutivni narod, a to su Bošnjaci, biraju malobrojnijem konstitutivnom narodu, a to su Hrvati, njihove predstavnike, nije dobra, nije dobra za funkcioniranje zemlje i nikako ne postavlja temelje niti za unutarnje funkcioniranje, niti za reformske procese, niti za europski put. I zato još jednom apeliramo na sve, a to sam danas rekao i predsjedniku Čoviću, da se nastave ti razgovori na tragu podrške i poruka koje smo upućivali sve ove mjesece, uključivo i sa razine Europskog vijeća. Ujedno razgovarali smo i o kandidatu HDZ-a za gradonačelnika Splita, riječ je o Zoranu Đogašu, nadstranačkom kandidatu sa zaista respektabilnim i ugledom u gradu Splitu i akademskoj zajednici u dosadašnjoj karijeri. Drago mi je da je prihvatio tu dužnost. Hrvatska demokratska zajednica grada Splita će ga podržati i vjerujem da je on sjajno rješenje za budućnost Splita i da će, za razliku od onih koji praktički bespotrebno vode Spličanke i Spličane na izbore, i to nakon samo godinu dana funkcioniranja nakon lokalnih izbora bez ikakvih postignuća, na kraju biti u političkom smislu kažnjeni od strane birača, jer takve stvari nisu nužne niti potrebne, i zato sam uvjeren da je Zoran Đogaš budućnost Splita, i to na najbolji mogući način.